kao što znate, su petak objavljeni za javnost zapravo dijelovi memoranduma o suradnji ili o razumijevanju koji je gradonačelnik potpisao sa investitorom iz Dubaija. Za početak želim reći da smo apsolutno šokirani sa sadržajem koji je procurio javnost, međutim još uvijek ne znamo šta se sve nalazi u tom misterioznom memorandumu. Želim podsjetiti da više puta i na raspravama na odborima smo tražili zapravo da se upozna gradske zastupnike sa sadržajem tog čuvenog memoranduma. Tada nam je stalno odgovoreno da se radi o neobvezujućem sporazumu, odnosno ugovoru, tako da isti nije potrebno objaviti. Mi smo na tome insistirali i budući da nismo mogli dobiti takav memorandum na uvid i tražili smo naravno da se objavi za javnost. Na kraju smo bili prisiljeni staviti točku na dnevni red zadnje sjednice skupštine gdje smo tražili da gradonačelnik skupštini podnese izvješće o tome što je dogovarao sa investitorom iz Dubaija o takozvanom gradu, odnosno zagrebačkom Manhattanu. Još jedna stvar ovdje sporna, dakle znamo da je oko GUP-a bilo prvo nepoštivanje različitih vrsta procedura, dakako nepoštivanje zakona. Jedna od tih stvari također koju možda, na čemu je bio manji fokus i možda je puno manje važnije, da u statutu grada Zagreba postoji nešto što je vezano uz zakon o lokalnoj i područnoj ili regionalnoj samoupravi. U tom zakonu, u članku takozvanom famoznom zakonu gospodina Kuščevića u Lex Šerif, u kome znamo da eto posljednju godinu dana nećemo moći tražiti ni opoziv gradonačelnika, u tom istom dakle zakonu o lokalnoj i područnoj samoupravi stoji u članku 48 u stavcima 5 i 6. Stoji što gradonačelnici i župani mogu, to je smiju raditi sa nekretninom gradskom ili općinskom nekretninom, nekretninama i pokretninama. I govori se o tome da ukoliko je vrijednost nekretnina veća od milijun kuna, da se takve odluke ne smiju donositi mimo predstavničkog tijela te iste lokalne ili područne samouprave. Ako je po pisanju medija ovaj memorandum o suradnji investitora i grada Zagreba točan, onda se on protivi, osim zakona o lokalnoj upravi i samoupravi, on se protivi i statutu grada Zagreba koji izlazi upravo iz tog zakona. I time zapravo gradonačelnik napokon priznaje da su mu akti grada, ali i predstavničko tijelo gradske skupštine puka formalnost koju mora odraditi prije nego što provede neke svoje planove, a ovaj put zapravo planove investitora.